Kuye kwamemeza abaprofeti emandulo kumemeza abantu abadala kangaka ngwe bantwana kanisaleleli ngani umbiko wokuzalwa kwenkosi uJesu nazo inkanyezi. U 2003. sam se osjetila potpuno bolesnom. Mislila sam da ću umrijeti. A onda je poput cijele grupe počela uzimati lijekove, vitamine, odlaziti na antiretrovirusnu terapiju i zdravlje joj se postupno počelo poboljšavati. Imam kad groznicu, ali sam dovoljno snažna. Ponovno je počela živjeti. Ovi ljudi sa smrtonosnim virusom žive godinama, ali nisu izgubili želju za životom, niti su se odrekli svojih snova. Juliet se bori za život i za egzistenciju. Ova mala seoska gostionica na jugu Ugande jedini joj je izvor prihoda. Prije 3 godine, kada je počela pobolijevati, otišla je na test i otkrila da je pozitivna. Nisam znala da mi je suprug bio pozitivan. Godinu dana bili smo rastavljeni, a kada smo ponovno počeli živjeti zajedno, on je već bio bolestan. Njezina je priča zajednička mnogim Uganđankama. U većini slučajeva zarazili su ih njihovi promiskuitetni supruzi. To se dogodilo i ovoj ženi. Još prije 12 godina prijateljica ju je upozorila da njezin suprug ima ljubavnicu koja ima HIV. Otišla je na test i otkrila da je i ona zaražena. Kad sam počela sa antiretrovirusnom terapijom, počela sam se osjećati dobro. Dobila sam snagu, počela sam raditi, dobro jesti. Tada sam otkrila da imam rak grla. Morala sam se boriti s rakom i opet uzimati lijekove da zaustavim bol. Here, I think in this culture, what we see is mostly sexual transmitted. U ovoj se kulturi SIDA prenosi seksualnim putem. Kako je poligamija prilično raširena, muškarci imaju po 2 do 3 žene. Ako je jedna pozitivna, bolest prelazi na cijeli krug. Gabriel je pozitivan od 2003. Žena mu je umrla od side, ali na sreću njihovo 2 djece nije zaraženo. Nerado govori kako se zarazio. Išao sam k ženi čiji je suprug bio HIV pozitivan, a i ona, ali mi to nikad nije rekla. Smrtonosni virus počeo se širiti Afrikom još 70. godina i to upravo iz Ugande. 82. je otkriven prvi slučaj zaraze HIV-om, a Uganda je prva priznala njegovo postojanje. Širio se poput epidemije. Početkom 90-ih 15% odraslih Uganđana bilo je HIV pozitivno. Današnji ugandski predsjednik Museveni 80-ih je pokrenuo veliku kampanju za upoznavanje stanovništva s tom neizlječivom bolešću, a u Ugandu su došle i mnoge strane organizacije koje pomažu zaraženima. Ovdje na jugu Ugande zaraženima HIV-om pomažu i hrvatske misionarke. Situacija je puno bolja, tako da je Uganda jedna od najboljih zemalja što se tiče AIDS-a u Africi. U borbe protiv toga ima puno organizacija koje pomažu u borbi protiv AIDS-a. Koliki je postotak sada, znali sam? Zavisi u kojem distriktu i da li je ruralna ili gradska sredina. Sad sve skupa 7%. Vitamini i lijekovi su besplatni, ali stanovnicima zabačenih sela preteško je i preskupo putovati desetke kilometara kako bi do njih i došli. Ako idete ovako, ako pitate koji su njihove potrebe, svi će vam reći, sestro, mi imamo sad, dobili smo vitamine od vas i sve, terapiju, ali mi smo gladni, ti vitamini zahtijevaju hranu više. Ako ona ne može ići kopati, ako nema zemlju, onda samo čeka, čuli ste kako, samo čeka da pomognete i to. Ali ako su oni imućniji, onda oni će naći razne druge
ako im je hrana dobra i sve, svakako imunitet će biti bolji. Unatoč teškoj situaciji, Gabriel se ne predaje. Shvatio je da se zarazio jer je ignorirao opasnost koju sida nosi. Naučio je na svojoj pogrešci i sada podučava druge, ali ima planove i za vlastiti život. Mu mwaka ogw'enkumi 2006. sam shvatio da ne mogu živjeti sam. Kad sam upoznao ženu koja je također HIV pozitivna, odlučili smo ostati zajedno. Gabriel bi želio i dijete, no to je vrlo rizično jer se može dogoditi da se rodi s virusom. Takav je slučaj s malom Winfried. Roditelji su joj umrli od side, a ona je rođena s HIV-om. Ova djevojčica je bila stalno bolesna. Svaki mjesec je imala malariju i onda to je bio znak da ima sidu. A ona mora znači primati terapiju cijelo vrijeme? Ona mora doživotno, jer je počela s ovom antiretroviralnom terapijom, antiretrovirusnom terapijom i mora do kraja života. Ali ta terapija se pokazala jako dobra jer djevojčica je sada dobila je na težini, ima malih problema sa kožom, ali je to zanemarujuće u stanju kakvom je bila prije. Sida je odnijela milijune života, na godinu umre oko 2,5 milijuna ljudi. Najviše je zaraženih, više od 25 milijuna u podsaharskoj Africi. Mnogi su se zarazili zbog neznanja ili nemara i sada u Ugandi na testiranje dolaze uglavnom žene. Muškarci se ustručavaju. Mislim da je to zbog patrijarhalne kulture. Muškarci misle da to nije za njih. Žene se više brinu. It is something more for women and they have more concern about this. Posljednjih godina u Ugandi je broj zaraženih počeo rasti, a najvjerojatnije zbog toga što raste svijest o tome da se dulje živi što se virus ranije otkrije. No kako stati na kraj bolesti koja ubija polagano i bolno kada je promiskuitet opće prihvaćen, a odnos prema zaštiti još nije na dovoljno visokoj razini? Zato će trebati još mnogo vremena i truda da svi stanovnici Afrike sidu počnu shvaćati ozbiljno i ponašati se odgovorno. Obsine,